glava 48. Čujte ovo dome Jakovljev, koji se zovete imenom Izraelovim, i iz vode judine iziđoste, koji se kunete imenom gospodnjim, i Boga Izraelova pominjete, ali ne po istini i po pravdi. Jer se imenuju po svetom gradu i oslanjaju se na Boga Izraelova, kojemu je ime gospod nad vojskama. Što je pređe bivalo, kazivah naprijed od davna i što iz mojih usta iziđe i objavih, učinih brzo i zbise. Znao sam da si uporan i vrat da ti je gvozdena žila i čelo da ti je od mjedi. I zato ti od davna objavih prije nego se zbi kazah ti da ne bi rekao idol moj učini to i lik moj rezani i lik moj liveni zapobjediše tako. Čuo si, pogledaj sve to, a vi nećete li objavljivati? Odsele ti javljam novo i sakriveno što nije si znao. Sada se stvori, a ne davno, i prije ovoga dana nije čuo da ne rečeš, gle, znao sam. Niti si čuo, ni znao. I prije ti se uši ne otvoriše, jer znati jah da ćeš učiniti nevjeru i da se zoveš prestupnik od utrobe materine. Imena svojega radi ustegnuću gnjev svoj i radi hvale svoje uzdržat ću se prema tebi da te ne istrijebim. Evo pretopit ću te, ali ne kao srebro, prebraću te u peći nevolje. Sebe radi, sebe radi učinit ću, jer kako bi se hulilo na ime moje, i slave svoje neću dati drugome. Čuj me, Jakove i Izraele, kojega ja pozvah. Ja sam prvi, ja sam i pošljednji. I moja je ruka osnovala zemlju, i moja je desnica izmjerila nebesa pediju. Kad ih zovem, svi dođu. Skupite se svi i čujte, ko je od njih objavio ovo. Gospod ga miluje, on će izvršiti volju njegovu na Babilonu i mišica će njegova biti nasuprot haldejcima. Ja, ja rekoh i pozva ga, doveš ću ga i bit će srećan na svom putu. Pristupite k meni, čujte ovo. Od početka nije sam govorio tajno. Otkako to bi, bijah ondje. A sada gospod, gospod posla me i duh njegov. Ovako veli gospod, izbavitelj tvoj, svetac Izraelov. Ja sam gospod, bog tvoj, koji te učim da bi napredovao. Vodim te putem kojim treba da ideš. Oda si pazio na zapovijesti moje, mir bi tvoj bio kao rijeka i pravda tvoja kao valovi morski. I sjemena mi bi tvojega bilo kao pijeska i poroda utrobe tvoje kao zrna njegovih. Ime se njihovo ne bi zatrlo ni istrijebilo ispred mene iziđite iz Babilona, bježite od haldejaca, glasno pjevajući objavljujte, kazujte, razglašujte do krajeva zemaljskih, recite. Izbavi gospod slugu svojega Jakova. Neće ožednjeti kad ih prevede preko pustinje. Vodu iz stijene točit će im, jer će rascijepiti kamen i poteći će voda. Nema mira bezbožnicima, veli gospod.